아멘, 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 오 보세 모 Хвала, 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 о Боже мой. Я знам, ти радије би да си река него кав, ти радије би да си куча него праг, ал не брини се, он те љуби такву si ti, misli na te i jutrom i večeri. Nek Božja ljubav dane ti mi, mir i sreću tebi domu tvom, svjetlom svojim opasja ti. Ti radije bi da si ruža nego trn, ti radije bi da si leptir nego crv, al ne brini se, ona te ljubi takvog kakav si ti, misli na te i jutrom i večeri. Nek Božja ljubav dane ti mi, svjetlom svojim opasja ti put, dalji nama vječnim radije bi da je drugčije nego je sad, ti radije bi da je stvarnost nego san, al ne brini se, on te ljubi takvu kakva si ti, misli na te i jutrom i večeri. Nek Božja ljubav dane ti mi, svjetlom svojim opasja ti put, dalji nama vječnim okrenut. Amen, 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 o Bože moj. Isusovom uskrsnuću najprije srećemo Božje poslanike, anđele. Tada, kao i kroz cijelu ljudsku povijest, oni imaju stalnu ulogu. Taj svatko od nas ima svog anđela čuvara koji ga pomaže, hrabri, tješi, nadahnjuje i čuva od zla. Posebice ako mu se molimo. Eto,
Prve vijesti i o Isusovu rođenju donijeli su anđeli. Slava Bogu u cijelom svemiru, a mir i blagostanje ljudima miljenicima njegovim. A onda, kroz život Josipa, Marije i Isusa, ništa se nije događalo bez anđela, pa ni Isusovo uskrsnuće. Sreću nasi svijeta cijeloga. U nedjelju, nakon Velikog petka, rano ujutro još zamraka, tri žene, Magdalena, Ivana i Marija Jakovljeva, dođoše Isusovoj grobnici, smio miricima što ih pripraviše. Ali kamen
nađoše otkotrljan s grobnice. Žene uđoše u grobnicu, ali ne nađoše tijela gospodina Isusa. I dok su stajale zbunjene nad tim, gle, dva čovjeka u blistavoj odjeći stadoše do njih. Zastrašene obore lica k zemlji, a oni će im: Što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego uskrs. Sjetite se kako vam je govorio dok je još bio u Galileji. Treba da sin čovječi bude predan u ruke grešnika i raspet i treći dan da ustane. Na nebu zora rudi, aleluja, i zemlju od sna budi, aleluja. Opjevaj kliči u sam glas, iz groba usta Isus vas, aleluja, aleluja. Opjevaj kliči u sam glas, iz groba usta Isus vas, aleluja, aleluja. Kralj neba zemlje pravi, aleluja, nad paklom slavlje slavi, aleluja. On križem svijetu vrati raj, i skinu s njega greški vaj, aleluja, aleluja. On križem svijetu Tada se one sjetiše tih riječi Isusovih, otrčaše apostolima i svima drugima to javiti.
ali njima se te riječi pričiniše kao tlapnja, te im ne vjerovahu. Ipak, Petar i Ivan odmah potrčaše na grob. Ivan prvi stiže do grobnice, ali ne uđe unutra. U to dođe i Šimun Petar i on prvi uđe u grobnicu. On ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj. Ali nije bio uz povoje, nego napose, svijen na jednome mjestu. Tada uđe Ivan i vidje i povjerova da Isus uskrsnu, jer oni dotad ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Toga istog dana apostoli su prebirali o svemu tome što su im pričale najprije žene, a onda Ivan i Petar. Bili su se zaključali u kuću zbog straha od Židova. Odjednom među njih stane Isus i pozdravi ih. Mir vama, nikoga i ničeg se ne bojte. Ja sam s vama dok je čovjeka iz svijeta. Ni sve sile pakla neće vas nadvladati. Potom im pokaza svoje probodene ruke i bok. Učenici se silno razveseliše vidjevši Isusa živa. Prvi puta za nešto zube imala. Aleluja, aleluja.
pada. Radujmo se uz pjesmu, slavom hvalom uskrsnomu, pobjedniku Božjemu. Se čuditi što su zapisani malo različiti izvještaji o uskrsnuću Gospodina Isusa Krista. Njegovim sljedbenicima bila je jedna jedina stvar važna. Isus je živ. Isus je uskrsnuo. Uistinu, da Isus ne uskrsnuo, uzalud bi bile sve prispodobe i čudesa, sve kalvarije i Golgote. Ne bi kršćanstvo do danas na zemlji ostalo i nastavilo se širiti. O sretan dan, kad izbrisa moj grijeh. Kad izbrisa moj grijeh. O sretan dan, o sretan dan, nauči me da se čuvam, borim, molim svaki dan, živim u radosti. O sretan dan, kad izbrisa moj grijeh. O sretan dan, kad izbrisa moj grijeh. O sretan dan, nauči me, da se čuvam, molim svaki dan, živim u radosti.
sretan dan, o sretan dan, o sretan dan.